Jusuf Kabadži je sada i službeno novi igrač Rijeke. Zadnjih par sezona Rijeka se stvarno muči sa tim krilima, stvarno se vidi da fali kvalitete i evo napokon izgleda da ćemo imati igrača koji, sudeći po njegovom CV-u, po prošlim iskustvima njegovim, igrača koji će moći odgovoriti zahtjevima u HNL-u na jednoj jako visokoj razini. Senirsku karijeru započeo u Bayernu, a nastupao za njihovu drugu momčad, dosta mlad je bio tada i evo nakupio je i nešto golova, čak 13 u 39 nastupa za tu drugu momčad Bayerna. Nakon toga za svoju prvu ozbiljniju seniorsku sezonu odlazi u Schalke, u prvu ekipu, tamo je upisao 23 nastupa i 4 pogotka. Nakon toga Jusuf Kabadži odlazi u Augsburg, za koje je nastupio samo 5 puta, ali je zato zabio jedanput. Zbog ozljede koljena te niske minutaže posuđen je turskom Gaziantepu, gdje je nastupio 23 utakmice u kojima je zabio 1 gol. Po povratku iz Turske nije bio pozvan na ljetne pripreme Augsburga jer je klub zaključio kako je posudba najbolja opcija za njegov razvoj. Rijeka je tražila krilo, a Jusuf je tražio klub i tu su se spojili. Pregovori su tekli super, dogovoreno je sve bilo sa Jusufom već prije nekih mjesec dana, ali je Augsburg malo zakomplicirao tu stvar, zato jer se moralo razgovarati kako će biti opcija transfera normalno, pa je zaključeno da će biti transfer uz opciju otkupa, ali taj otkup nije za sada poznat javnosti. Jusufu Kabadžiju želim svu sreću u Rijeci, svu sreću u našem klubu i želimo da se izbori za mjesto u prvih 11, želimo da što više doprinosi i neka postane najbolji igrač lige, neka donosi tu prevagu na krilu i neka vodi Rijeku ka novim uspjesima. Ako vam se svidio ovaj video i ako želite još više ovakvog sadržaja, molim vas da bacite like na ovaj video i da se subscribe na kanal kako ne biste propustili išta. Stvarno dugo nisam ništa radio na ovom kanalu i ništa ni stavljao uopće, ali evo, nakon jednog dužeg vremena već je počeo taj dosta veći rad, pa evo, najdraža Rijeko, vraćam se tebi.